سبيل الدموع سبيل. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao govoreći o fitnama, smutnjama i iskušenjima koji će doći. Između ostalog je kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira au yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi aradi mine dunja. Kaže, osvanut će čovjek kao vjernik, doće tako vrijeme. Osvanut će po čistoga imana i kao što osvane vjernik. Vajum si kafira, a zatim će da kaže, omrkne kao nevjernik. Osvano vjernik, nakon 12 sati omrknao kao nevjernik. Ev, jum si mu'mina wa yusbihu kafira, ili će, kaže, omrknuti i zanočiti kao vjernik, a osvanut će kao nevjernik. Braćo, ne govori se ovdje židovima, kršćanima. Ovdje se govori o muslimanima. A zatim navodi Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam uzrok njegovog kufra i nevjerstva. Kaže, je bi'u dinehu bi'aradi mine dunija, prodavaće, kaže, svoju vjeru za dunjalučku vrijednost. Nešto što malo na dunjaluku vrijedi. Ovo se, braćo, danas ispunilo gotovo u potpunosti od arapskog svijeta i kroz ovu našu zemlju ovdje. Da ljudi prodavaju svoju vjeru zbog dunjalučke određene koristi. Da li za stolicu, da li za položaj, za poslenje. Da li prodavajući samu, sam tu vjeru u onome što je zaposlen tumačeći Allahu vjeru. سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي